potpredsjedniče. Kolega Maras, da, nije kupljena odnosno vraćena u vlasništvo RH INA, nije odnosno je ugašena proizvodnja u rafineriji Sisak, ostali su ljudi bez radnih mjesta i pitali su u svojoj raspravi što očekuju građani od ovog zakona, od reguliranja tržišta nafte. Pa prije svega građani očekuju da im svaki tjedan ne rastu cijene goriva i benzina i dizela. Očekuju da imaju cijene goriva niže nego što je to u okruženju, ali nažalost imamo više, pa veliki broj naših sugrađana ide kupovati benzin i naftu u BiH. Nažalost, gospodarstvo i poljoprivreda ne može s takvim visokim troškovima biti konkurentno. A udio u cijeni goriva država koji ide u državni proračun je preko 60%. Pa zašto država ne reagira? Zašto ne bi bila litra plavog dizela za poljoprivredni proizvođači kao što je litra mlijeka? Onda bi bila konkurentna poljoprivredna proizvodnja, a ne na ovaj način. Odgovor.